početi odmah sa pitanjem, izvolite. Amina, pa mislim. Aha, sve. Amina, a vas, Kevin, mi imamo priliku razgovarati u Salzburgu. Meni jedino preostaje da te pitam, kako su igrači dočekali i kako ti biti ponovo Sarajevo? Pa ja fino uvijek biti sa mojom ekipom, se može reći. Momci su svakog dobro dočekali i svi se radujemo da smo opet svi skupa i da možemo ići na svjetsko prvenstvo. Evo, s obzirom da se bliži početak prve prijateljske utakmice, odlazak u Ameriku, kako ti kao mladi igrač doživljavaš sve ovo s obzirom da se bliži početak svjetskog prvenstva, to je prvo svjetsko prvenstvo i ono što me interesuje, jako interesantno, dosta medijskih aktivnosti vezane za tebe, dosta izjava, dosta navijača dočeka, koliko to na tebe utiče pred odlazak na svjetsko prvenstvo? Pa sad će prva prijateljska utakmica biti protiv Sjeverne Makedonije, to je isto bitna utakmica za nas, da dobijemo dobar osjećaj. I onda se polako već pripremamo za svjetsko prvenstvo i ja mislim to je dobra prilika da se pokažemo šta možemo i da uzmemo dobar osjećaj. Koliko ove medijske aktivnosti vezano evo za tebe, da li pozitivno ili negativno utiču na tebe s obzirom da ima dosta intervjua, dosta slikanja, dosta dočeka od navijača i tome slično? Pa to je baš pozitivno kad te narod voli, ali ja se baš ne mislim na to i hoću samo da igram. Lopta je na terenu. Još pitanje? Mlad igrač, dosta je priče oko transfera, svi slično pitanje, koliko uopšte pratiš to šta se tiče, povezujete s Romo, Pjanić, se zna. Ovo je reprezentacija svjetskog prvenstva. Možete pisati drugo Jesi li zadovoljan treninzima, kako teku pripreme, atmosfera je vidjeli si jako dobro među vama i da se svi nekako dobro slažete, bi se kažete? Pa ja, kako sam rekao, baš je fino biti opet sa timom skupa i baš se svi radujemo da možemo skupa trenirati i onda svi skupa ići u Ameriku i baš imamo dobru kemu u ekipi i svak se smije sa svakim i to je baš fino vidjeti opet da smo svi skupa. Ima li možda neki igrač protiv kojeg jedva čekaš igrati na svjetskom prvenstvu? U grupi, ja mislim Čaka, što ga još znam malo iz Leverkusena, ja mislim protiv njega će biti fino da igram. Jesi li možda gledao protivnike, malo analizirao? Pa, slabo. Zna se ti najbolji igrači od ekipa, ali baš da sam gledao u Transfermarkt ili nešto, slabo. Fokusiram se samo za nas. Pobjeđujemo li drugu utakmicu? Ja, logično da ćemo pobijediti. Aha, pa ja moramo tek doći tamo i onda moramo baš te prve utakmice su najbitnije. I ja mislim da možemo baš puno napraviti i ja sam ubijeđen da možemo grupu proći. Jesi malo prijatelj razgovarati sa igračkom koji su već igrali na prvenstvo? Znači, početku smo šinski tu su. Pa nismo se baš još puno o tom brinuli, baš kako sam rekao, samo treniramo i probamo biti u dan i dan još bolji i bolji i još se više spremiti za te utakmice što dolaze. Je li ti bilo malo krivo kad si vidio da nisi prvi sličica? Pa, ne znam, jest malo krivo, ali ne znam šta je tu uopće bilo, ali tako je na kraju ispalo.